energenti na svjetskom tržištu rastu, onda naravno da se to reflektira na Hrvatsku, jer nismo otok, nismo izolirani. Međutim, da, postoje mehanizmi po pitanju energenata, naravno da postoje. Ono što trebate znati i možda je najbolji primjer za istaknuti cijena pogonskog goriva. Dakle, uvjerljivo, najskuplje gorivo plaćamo mi u Republici Hrvatskoj, dok smo ga mi po podacima HAK-a, odite na njihove stranice, vidit ćete desetak evropskih zemalja i usporedne cijene, i evo danas, vidit ćete da je u Hrvatskoj prije mjesec dana, otprilike kad sam zadnji put gledao tu stranicu, u Hrvatskoj gorivo bilo izraženo u eurima, euro i po, dok je u Bosni i Hercegovini cijena tog isto goriva bila euro. E sada se ja pitam ko je tu lud. Za razliku od Bosne i Hercegovine, Hrvatska da, ima vlastite izvore nafte i može se igrati tu unatoč kretanjima na svjetskom tržištu. Međutim, tu je jedna puno podlija politika gdje se ova vlada igra znajući da je narodu teže razumjeti, pa je istrčala slavodobitno i blokirala cijenu goriva na 11 kuna svojedobno. Međutim, nisu rekli samo jednu stvar. Kad bi gorivo bilo kupljeno na svjetskim tržištima za 0 kuna i kad bi se svi trgovci odrekli marže, svaki Hrvat bi na litru plaćao 7 kuna. Tamo da je sve besplatno. Zašto 7 kuna? Jer su to 7 kuna koji izravno plaćamo u državni proračun. Zato nismo konkurentni, zato nam je čim seljak upali traktor i izađe na njivu skupinu startu, jer kolega u BH plaća 50% nižu cijenu od toga.